zahvaljujem organizatorima što su nas pozvali da i ove godine budemo s vama. S obzirom da smo na samom kraju programa, profesor i ja smo odlučili da vas nećemo previše opterećivati sa izlaganjem. Naš rad je vrlo detaljan. Mi ćemo se ovdje, zapravo ja ću se u naše ime, pokušati osvrnuti samo na nekoliko pitanja. Zapravo pokušat ću dati odgovor na pitanja koja su kolege Cvitković i Klarić postavili u referatu prije nas. I zahvaljujem organizatorima jer su jako vješto složili program, tako da zapravo, eto, na meni je nekakva velika zadaća da ja pokušam dati odgovor na neke od tih pitanja. Glavno pitanje koje sam ja malo prije čula u radu je zapravo čija je odgovornost kada taj robot pogriješi. I zapravo sam se, moram priznati, naježila dok su oni pričali o tom robotu koji buši mozak i zapravo promislila da je tema mog rada što ako se robot, odnosno našeg rada, što ako se robot u tom trenutku pokvari. E sad, o robotici smo dosta toga danas čuli. Zapravo nesporno je da je robotika jedno od ključnih fenomena ovoga stoljeća, te je vezano za to zapravo ključno postojanje vrlo kvalitetnog pravnog sustava kakvog mi danas, nažalost, nemamo. Svi smo vrlo zadovoljni kada čujemo da će nas operirati najbolji stručnjak, najbolji operater koji raspolaže najboljom opremom i uređajima. Tada osjećamo mir i spokoj. Međutim, zamislimo istog tog pacijenta u sobi sa robotom, dakle tu nema liječnika, tu operaciju će raditi robot i isti taj pacijent koji je malo prije osjećao mir i spokoj, sada osjeća paniku. Naravno, činjenica je da danas operacija koja radi isključivo roboti nema mnogo. Međutim, činjenica je isto tako da je trend ide u tom smjeru da će tih operacija biti sve više. I zapravo jasno je da postojeći pravni okvir ne daje prave odgovore na postavljena pitanja. Do pojave Virchowa u prvoj polovici, odnosno drugoj polovici 19. stoljeća, zapravo se odgovornosti liječnika nije niti razgovaralo. Onda je došlo do toga da smo apsolvirali da liječnička odgovornost postoji i došlo je do novog problema. Novi problem je bio zapravo kako pronaći stručnjake koji će vještačiti. Bilo je jako teško i pogotovo je bilo jako teško pronaći vještake koji će objektivno vještačiti. Kad smo i to relativno apsolvirali, premda smo svi svjesni da s tim imamo probleme i danas, došlo je do novog problema. A to je zapravo na velika vrata u medicinu ušla objektivna odgovornost, odgovornost bez krivnje. Mi se još uvijek nismo zapravo na pravi način oporavili od tog pravnog potresa. Zapravo robotika nam prijeti jednim velikim pravnim potresom u smislu da zapravo sad dolazimo u situaciju da je ta objektivna odgovornost, odgovornost bez krivnje, onakva kakva postoji danas u pravnim propisima i u praksi, zapravo, kada detaljno analiziramo ovu materiju, ona nam nije adekvatna. Sada, ne znam koliko vas tu ima koji ste pravnici ili koji niste, ja ću samo kratko reći da mi zapravo dijelimo odgovornost u dvije velike grupe. Prva je odgovornost sa krivnjom, ili subjektivna ili skrivljena odgovornost, a druga je objektivna odgovornost ili odgovornost bez krivnje. Za subjektivnu odgovornost, generalno govoreći, se traži da imamo subjekte, štetnu radnju, štetu, uzročnu vezu i protupravnost. Glede objektivne odgovornosti stvari stoje bitno drugačije. Generalno treba istaknuti da se krivnja ne zahtijeva, a kauzalni neksus je bitno pojednostavljen. Objektivna odgovornost je zamišljena u Hrvatskoj u zakonu o obveznim odnosima vrlo općenito, kako bi se s jedne strane omogućila primjena objektivne odgovornosti izravno na brojna pravna područja, s druge strane da bi se potaklo da svugdje gdje se osjeća da je to potrebno, da se zapravo razvije specijalna pravna regulativa. Smatramo da je potpuno jasno već u situaciji u kojoj robot pomaže, ali ne isključuje djelovanje liječnika ili drugog stručnjaka, da su ispunjeni uvjeti za primjenu pravila o objektivnoj odgovornosti i to temeljem i već do sada ustaljene sudske prakse.
Sad nam preostaje jasno analizirati posljedice primjene pravila objektivne odgovornosti koja postoje u Zakonu o obveznim odnosima i dati odgovor na ono pitanje što ćemo s tim robotom koji je doživio kvar kada je zapravo bio u mozgu pacijenta. Ja vas, evo, sukladno dogovoru s profesorom Kačinom neću detaljno opterećivati, ali ovdje ću zapravo krenuti in medias res i obratiti vam pažnju gdje mi zapravo nalazimo odgovor i gdje je najveći problem kod robotike. Kod propisa o oslobođenju od odgovornosti, zapravo vlasnik se oslobađa odgovornosti kada šteta potječe od vis major, odnosno više sile, ili u slučaju ako dokaže da je šteta nastala isključivo radom oštećenika, ili ono što je nama u ovom slučaju jako važno, a to je kod treće osobe. Dakle, i kad tu treću osobu nije mogao predvidjeti i njene posljedice nije mogao ni izbjeći ni otkloniti. Sad zamislimo situaciju kada robot obavlja zahvat. Evo možemo vizualizirati tog našeg, odnosno vašeg robota u glavi pacijenta. Mogući su problemi koji stvarno nemaju baš puno veze s liječnikom i bilo kakvim drugim medicinskim osobljem. Na primjer, kvar na stroju, koji se naravno može popraviti, ali je do tog kvara došlo u najnezgodnijem trenutku, u trenutku zahvata. Vjerujemo da je jasno da bi primjena pravila objektivne odgovornosti ovdje značila odgovornost onoga tko je stroj proizveo, kao i onoga koji je vlasnik, pa ga je, na primjer, iznajmio nekoj bolnici. E sad, praktično su sve bolnice organizirane kao ustanove čiji je vlasnik osnivač ili država ili jedinica lokalne samouprave. Što za posljedicu ima da ti osnivači odgovaraju bez ograničenja za obveze ustanove i tu je dosta teško zamisliti situaciju u kojoj oštećenik neće biti u potpunosti obeštećen. Tu dolazimo do jedne druge problematične situacije. Naime, ako se ustanova oslobodi odgovornosti i ukoliko je odgovoran proizvođač stroja ili vlasnik stroja kojega je iznajmio u bolnici, stvari se bitno mijenjaju. Naime, tu može doći do situacije u kojoj je riječ o nekome koji je registriran, dakle čiji je temeljni kapital nekoliko kuna kod jednostavnog društva sa ograničenom odgovornošću ili čiji je temeljni kapital 20.000 kuna kod društva sa ograničenom odgovornošću. I sada gledajući zapravo realnost u Hrvatskoj, ja vjerujem da je tako i u Sloveniji, zapravo vrlo je realna mogućnost da oštećenik neće moći biti obeštećen. Može se pojaviti pitanje zašto oni ne bi tužili sve. Međutim, to je vrlo problematično radi troškova postupka, jer ukoliko se dođe do toga da se neke od tih tužbi izgube ili se neke tužbe povuku, ti troškovi postupka, možemo reći pod navodnike, mogu pojesti jedan veliki dio toga što bi oštećenik dobio u vidu obeštećenja. Nakon zaključka da prijede ozbiljne posljedice na štetu oštećenika, jasno je da treba razmišljati o boljim zakonskim rješenjima. Profesor i ja smo dosta razmišljali na ovu temu i pronašli smo zapravo odgovor u nečemu što izlazi iz klasičnog odštetnog prava. Naime, pronašli smo zgodno rješenje o onome što se događa kod dopinga. Naime, u području dopinga se odgovara daleko teže od objektivne odgovornosti, odnosno nema mogućnosti da se sportaš oslobodi sankcije zato što je primjerice trener ga nagovorio ili prisilio ili recimo nije dobio adekvatnu informaciju od trenera da je nešto što uzima na listi doping sredstava. Čak i u slučaju da opća pravila, dakle, oslobode ustanovu od odgovornosti, samo centralni odnos prema oštećeniku, bolnica ili drugi davatelj medicinske usluge bi morao odgovarati solidarno s vlasnikom stroja ili uređaja, pa kasnije primjenom regresa vratiti cijeli iznos ili dio iznosa u slučaju djelomične odgovornosti. Čak i ako je sve učinio lege artis, još uvijek je daleko razumnije opteretiti tog davatelja usluge nego oštećenika, dakle pacijenta koji sigurno nije ni na koji način doprinio nastanku štete. Ako znamo koji će ostvariti određenu dobit uporabom robota, pa ako je već tako, zašto mu se ne bi
nametnula situacija dodatne odgovornosti, koja u konačnici može lako riješiti sklapanjem police osiguranja od odgovornosti, čije troškove je platio, na primjer, iz dobiti ostvarene uporabom robota, koja dobit je prema svim dostupnim informacijama vrlo značajna. I za kraj, ja bih se vratila na ovaj primjer iz početka, a to je primjer onog našeg pacijenta koji sjedi u sobi sam s robotom, u panici, i tu bih samo postavila još jedno pitanje. Nije nam pitanje samo odgovornosti za štetu koja je nastala prilikom nekog zahvata. Tu imamo velika pitanja koja se tiču informiranog pristanka. Jer znamo da inače imamo probleme sa informiranim pristankom kada taj liječnik, a sad zamislimo koliko je to multiplicirano u situaciji kada informirani pristanak, odnosno obavještenja koja su vezana za informirani pristanak, daje robot. A s druge strane imamo pacijenta koji je u totalnoj panici i zapravo ne može ni normalno razmišljati. Eto. To je samo nekoliko naših razmišljanja, nekoliko prijedloga na ovu temu, a ostalo možete